Ono što sam izjavio još prije dva dana za medije, potreban je dijalog i drago mi je da je do sastanka došlo i nadam se da će se ta komunikacija direktna sa ministricom i nastaviti i da će se naći neko optimalno rješenje. Pa teško je reći, dakle, sad odjednom vidimo da se u nekim stvarima može popustiti i da se ljudima u nekim stvarima može izaći u susret. Ljudi koji su stručnjaci za to su mi potvrdili da europski okvir po ovom pitanju nije baš tako uklesan u kamen kao što su naši vladajući željeli prezentirati. Da tamo stoji kako treba uzeti u obzir i socioekonomske uvjete, dakle čini se da postoji priličan prostor fleksibilnosti i da umjesto da su naši vladajući veći papa od pape i veći Brisel od Brisela su trebali maksimalno iskoristiti taj prostor fleksibilnosti unutar zadanog europskog okvira i maksimalno ga pomaknuti, interpretirati u korist naših seljaka i proizvođača.